Neka te blagoslovi, gospodin, i neka te čuva. Neka te, gospodin, licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj, gospodin, svrati na te i mir ti donese. Riječi današnjeg evanđelja dotiče jednu značajnu životnu temu, a to je naš odnos prema zemaljskoj sigurnosti. Svaki čovjek ima određenu dozu nesigurnosti. Brinemo se za mnogo toga, za zdravlje, za radno mjesto, za kuću ili stan za svoju budućnost. Roditelji se brinu za svoju djecu, kako ih izvesti na pravi put, kako ih sačuvati od zlih utjecaja. Ponekad su nam te brige tolike da ne možemo spavati da ne nalazimo mira. Nerijetko čovjeka obuzima osjećaj nemoći i očaja jer ne vidi izlaz. Živimo u svijetu u kojem sve želi unaprijed isplanirati, izračunati i osigurati, a život je često nepredvidiv često nam donese nešto posve neočekivano, što nikakvim računima, računima ni planovima nismo mogli predvidjeti. Ponekad su to udarci koji jednim potezom mogu prekrižiti mnoge naše lijepe planove, kao što je iznenadna teška bolest ili smrt drage osobe, neka prirodna katastrofa ili bilo kakva nesreća uslijed koje je ponekad moramo počinjati sve iz početka. ali isto tako znaju nam se ponekad iznenada otvoriti neka vrata za koja uopće nismo znali niti smo s tom mogućnošću računali život se ne može unaprijed izračunati njega moramo s povjerenjem prihvaćati i živjeti a kršćanin živi svoj život u povjerenju prema Bogu, a onda ni prema ljudima. Ne budite zabrinuti za svoj život, što ćete jesti, što ćete piti, ni za tijelo svoje u što ćete se obući. Isus tu spominje samo glavne potrebe koje ima svako ljudsko biće, jelo, piće i odjeća. To je ono što mora biti bez čega se ne može. Kako se onda ne brinuti? Nije li takva briga posve opravdana? Ovaj ulomak ne govori da se čovjek ne treba ni zašto brinuti i sam kriz se brinuo da ljudi koji su ga slijedili ne ostanu gladni. To potvrđuju prispodobe o mnažanju kruha. Prije svega današnji odlomak pred nas stavlja pitanje što nas u životu vodi, strah, briga ili pouzdanost u Boga. Život kršćanina trebao bi se odvijati u toj slobodi koju nam Otac daruje. On nas oslobađa tjeskobnog straha koji nas blokira. U svom govoru Isus naglašava to sinovsko pouzdanje koje surađujemo s providnošću Oca našega. On nas ne poziva na pasivnost, nego nas hoće osloboditi svakog tjeskobnog nemira i svake zabrinutosti koja oduzima radost u našem životu. Prevoditelji svetog pisma – naslovili su ulomak iz današnjeg evanđelja pouzdanje u Božju providnost. Riječ providnost sve se manje čuje i među nama kršćanima. Što zapravo znači providnost? Mi je katolici spovijedamo kao drugu od šest glavnih istina kršćanske vjere. Bog je sve stvorio, sve uzdržava i upravlja. Krist često kroz evanđelje govori o povjerenju. Ako bi definirali što to znači vjera u svetom pismu, onda bi došli do odgovora da je to pouzdanje u Boga. Uzmemo li primjere iz starog zavjeta, počevši od Abrahama preko proroka i drugih starozavjetnih likova, njihova se vjera sastojala od pouzdanja da će bog uvijek voditi svoj narod pa i u teškim vremenima kada su bili robovi drugim narodima i u novom zavjetu nalazimo istu situaciju ako pogledamo osobe koje su dolazile isusu da ih spasi svi ti ljudi nisu imali čvrsti oslonac u svojoj svakodnevnici te osobe dolaze isusu s problemom mnogo od njih su bili bolesnici pa tako često se spominju i gubavci gubavci su tadašnje vrijeme bili u najtežem položaju bili su najviše izolirani živjeli su van grada čak se nisu smjeli sastajati s najužim članovima svoje obitelji. Njih je životna situacija natjerala da nemaju pouzdanja u nikoga osim one pećine u kojoj bi se sklonili od nevremena. I svi oni dolaze Isusu, jer su jedino u njemu osjetili da mogu imati čvrstoću i povjerenje oni upravo u svojim najtežim životnim situacijama imaju najveće povjerenje u Krista svoj dijalog s Isusom ne počinju prigovorom kakav se mi život dao zbog čega moj bližnji bolje živi nego ja ne počinju s takvim pitanjima nego riječima koje traže oslonac oslonac u kojem vide samo njega i što isus odgovara idi vjerate tvoja spasila odnosno tvoje pouzdanje u mene te je spasilo kada ti je najteže draga braćo i sestre zapitajmo se danas koliko ja pouzdanja imam u svog boga što mene vodi u životu? Jesu li to brige i strahovi ili pouzdanje u mog gospodina da će biti dobro? Imam li ja pouzdanje u njega kada mi ide dobro, ali kada mi ide loše u životu? Postanimo svjesni danas da su briga i strah prolazni. S njima ne možemo promijeniti stvar. U jednom psalmu piše predaj gospodinu svu svoju brigu i on će sve voditi. Upravo strah i briga nas udaljuju od drugih osoba. U takvim situacijama ne stignemo ostvariti susret s drugim čovjekom, s onim najbližim, svojim ukućanima. Zapitajmo se, jesam li ja u svojoj obitelji nosilac utjehe u Bogu? Pružam li ja primjer osobe koja svoj osonac vidi samo u Bogu ili one osobe koja gura druge u još veću brigu ili strah? Zato je današnje evanđelje poziv po najprije kršćanima da ne budu egoistično zatvoreni u sebe, sami u svojim brigama, nego da vide i potrebu bližnjega. Ovaj poziv je i prepoznao i Petar Alkantarski, svetac kojega se crkva danas spominje. U svojoj knjizi o molitvi i razmatranju piše sljedeće. Tako onaj koji želi znati koliko je napredovao na putu Božjem, neka istraži koliko danomice napreduje unutarnjoj i vanjskoj poniznosti, s koliko mirnoće podnosi nanesene mu nepravde, kako podnosi slabost drugih, kako snosi nesavršenost svojih bližnjih, koliko mu je čvrsto pouzdanje u Boga u vrijeme nevolje, kako obuzdava jezik, kako čuva srce i kako se ponaša u sreći i nesreći. Amen.